Na nacionalnom plivačkom natjecanju u Sisku, u konkurenciji oko 200 natjecatelja iz 15 hrvatskih klubova, zapaženo su nastupili mlađi juniori te mlađi seniori i seniori plivačkog kluba Osijek. U 50-metarskom bazenu u Sisku nastupilo je 12 članova plivačkog kluba Osijek, koji su osvojili ukupno 16 medalja i to 6 zlatnih, 6 srebrnih i 4 brončane medalje. Uz to, isplivali su i više normi za nastup na državnom prvenstvu, a postignuli su brojni osobni i klubski rekordi. Posebno se istaknula Marija Dobrošević u konkurenciji seniorki, koja je bila prva na 100 i 200 metara leptir, te druga na 50 metara leptir i 50 slobodno. Juniorka Ana Filipović osvojila je 3 medalje i postavila 2 osobna rekorda i to na 100 i 200 metara prsno.